Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Monsignor Varduni, pomoćni biskup Bagdada Kaldejske katoličke zajednice Mezopotamije sa sjedištem u Bagdadu, posjetio je u četvrtak 15. listopada Split i susreo se sa splitsko-makarskim nadbiskupom Marinom Barišićem u zgradi nadbiskupskog ordinarijata. Biskup Varduni predvodi skupinu od 40 vjernika s područja Babilona na hodočašću Hrvatskom, na kojem su u Split posjetili i Zagreb, svetište Čudotvorne Gospe Sinjske te Međugorje. Cilj hodočašća je molitva za mir u svome narodu. Susretu s nadbiskupom Barišićem prisustvovali su i prvi veleposlanik Republike Hrvatske u Iraku Jerko Vukas s tajnikom, dva iračka svećenika te pastoralni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Nedjeljko Ante Ančić. Monsignor Varduni upoznao je nadbiskupa Barišića s teškim stanjem u njegovoj zemlji i masovnom iseljavanju stanovnika, a posebno kršćana, koji su u Iraku neprestano izloženi nasilju i nesigurnosti. Biskup i veleposlanik posvjedočili su kako su bombaši samoubojice, ubojstva, otmice, mučenja, trgovina ženama i djecom, pljačka i uništavanje crkava, svakodnevnica iračkih kršćana, te da vjernici masovno napuštaju svoje domove pokušavajući spasiti živote svoje obitelji, što rezultira ozbiljnim smanjenjem kršćanske nazočnosti na tom području. Ovdje smo da zamolimo sve vas da se molite za nas i za sve one koje Božje oko promatra. Posebno za našu mladež koja je otišla da se vrati u Irak i da živi u miru. Hvala ocu nadbiskupu na susretu i svima koje smo u Hrvatskoj upoznali i hvala što ste obećali moliti za naš narod. Biskup je naglasio kako pomoć i zaštitu, posebno od militanata ISIL-a, ne trebaju samo kršćani, te da cijela zemlja vapi za mirom, a kritizirao je i svjetsku politiku kojoj je interes ispred čovjeka. Mi smo senzibilan narod, mi osjećamo potrebe bližnjega svoga, mi na tome radimo i dobro je da na tome radimo i dobro je da imamo ovaj sluha i da nastavimo na taj način i dobro je da i dalje živimo na neki način da možemo pomoći svom bližnjemu. U ovom svemu trebamo biti oprezan. Ovo je, nije tako jednostavno obrazložiti. U cijeloj ovoj priči postoji prsti, interesi i ciljevi većih. Ali ono što mi možemo i trebamo zaista njegovati onaj naš kult da pomognemo onima koji su stvarno ugroženi i pozivamo sve da naše hrvatsko srce bude otvoreno i dalje za to. Nadbiskup Barišić izrazio je žaljenje zbog aktualne situacije u Iraku. Kazao je kako nije lako biti kršćanin u tim sredinama, te da vjeruje kako vjernici koji tamo imaju duboke korijene žele ostati i doprinijeti rastu i napretku svoje domovine. Naglasio je kako ih hrvatski narod može razumjeti zbog naših povijesnih iskustava neslobode i progona iz vremena komunističke i ateističke vladavine, ali i iz novih vremena Domovinskog rata i agresije na Hrvatsku, kada je dio stanovništva bilo primorano napustiti svoja ognjišta. Čini mi se da je dobro ovo da su došli ovdje u našu sredinu, da otvore evo, naša srca i naše domete, da nas učini više katolicima. Vjerujem da bude u nama tu humanu dimenziju, ljudsku, a i vjerničku koju čine više katoličkom, univerzalnom. Pa evo, to je dar za nas ovdje sve i zahvaljujem, vjerujem da će biti u našim molitvama i ne samo u našim molitvama, nego evo i na neki način pružena ruka, vidjet ćemo kako. Biskup Varduni donio je nadbiskupu manu koja na njegovu zemlju u malim količinama pada na prijelazu iz lipnja u srpanj, a nadbiskup Barišić uručuje bagdadskom biskupu jubilarni srebrni medaljom Svetog Dujma, zaštitnika grada Splita i Splitsko-makarske nadbiskupije. Kaldejska kršćanska zajednica među najstarijima je na svijetu, a utemeljio ju je još u prvom stoljeću apostol Toma u Mezopotamiji, na području današnjeg Iraka. Zajedno sa Asirskom crkvom nasljednica je drevne crkve Istoka. Najbrojnija je kršćanska zajednica među katoličkim istočnim crkvama, koja je trajno ujedinjena s katoličkom crkvom
1830. godine, a privremeno već od 1553.